Ne konkretno neko određeno mjesto, nego više ljudi koji me okružuju. To su ljudi i to je mjesto koje me ne pita zašto sam ja ovdje i jesam li ja dobrodošla. To je mjesto na kojem se nalaze sve moje voljene osobe, za koje znam da su u svakom trenutku spremne pomoći mi i pružiti mi potporu. Mjesto na kojem sam siguran i gdje mogu biti jednostavno sam sa sobom i ne osjećati se ugroženo od bilo koga ili zbog bilo kojeg problema. Mislim da je potraga za mojim utočištem jedan trajni proces. Mjesto koje zovem svojom bazom i koje mi predstavlja ishodište za sve životne izazove. Za mene je utočište moj grad, moja rutina i osjećaj da sve ide svojim tokom. Vidjela sam kako izgleda život u prihvatilištima i mislim da niko od nas ne može zamisliti situaciju, znači da živiš u nepoznatom okruženju sa nepoznatim ljudima, da su sve tvoje stvari samo u jednoj torbi i mislim da je to u stvari neka svakodnevna muka uopće naviknuti se na takav život, tako da evo za mene je prvenstveno taj neki komfort koji imam, koji oni nemaju. Privilegirana sam jer se ne osjećam nemoćnom u ostvarivanju svog prava na obrazovanje, rad, zdravlje ili slobodu vjeroispovijesti. Smatram da su stvarne granice zapravo između nas koji smo privilegirani i onih koji to nisu. Tek tada postajem svjesna činjenice koliko život i koliko ovaj svijet može biti okrutan. Najveća privilegija koju imam je što mogu živjeti svoj život slobodno, po svojim pravilima, što mogu raditi, studirati, putovati, volontirati, a oni to ne mogu. Znači oni su u prihvatilištu i čekaju na odluku da li će im se azil odobriti ili ne. Oni su jako mirni i staloženi ljudi koji su nevjerojatno strpljivi i skromni. I zaista mislim da sam toliko privilegiran u odnosu na takve ljude da nisam toga ni svjestan. Dok eto ja, na primjer, koji je to servirano, uvijek nešto se žalim da moram učiti i kukam, kao i svi drugi studenti prava, i mislim da sam po tom pitanju mogućnosti obrazovanja definitivno najprivilegiranija. Pa mislim da sam privilegiran na puno načina. Evo, na primjer, ne moram večeras misliti gdje ću spavati. Jedina opterećenja su mi faks i obaveze izvan toga vezane uz kliniku i tako, smisliti koji ću vikend, na koji koncert. Nemam briga u odnosu na njih, tako da mislim da sam privilegirana baš u svemu. Mnogi ljudi koji su morali pobjeći iz svojih zemalja ostali su bez svojih najdražih, naravno bez svojih domova. Po svijetu su u nepoznatim uvjetima, nažalost i vrlo lošim uvjetima. Tijekom volontiranja poznala sam jednog dečka koji želi biti doktor i on se po tom pitanju zbilja trudi, uvijek je pozitivan, optimističan, nasmijan, bez obzira na sve prepreke koje ga od toga dijele. Jer meni nešto što je njima misaona imenica bilo, meni je to na dohvat ruke. Jedna od stvari koja mene uspije izbaciti iz takta je recimo standardno kašnjenje javnog prijevoza kada pada kiša u Zagrebu. Takvi su problemi zapravo privilegija. Nalazim se u okolini koja mi je poznata i u kojoj se mogu bez problema i znam se snalaziti tamo. Znam što donosi sutra, a u odnosu na njihove probleme, moji problemi su stvarno minijaturni. Ja taj temelj imam, a oni nemaju. I to je najvažnija razlika. Pa prije svega svoj dom ne bi napustila bez svoje obitelji koja uključuje i moje kućne ljubimce. Dobre cipele za hod i možda nešto od sentimentalne vrijednosti. Vjerojatno bi uzela neke uspomene i naravno svoj momak. Vodim ga svugdje sa sobom na sva svoja putovanja, u knjižnicu, na faks, svugdje, tako da bez njega sigurno ne bi išla. Od ulaznica s koncerata, kazališta, razglednica, nekih poruka koje su mi prijatelji pisali, eto, tako da to bi sigurno ponijela sa sobom da mi ostane. Ponio bih slike svih svojih bližnjih i neke druge male stvari i suvenire koji bi me podsjećao na to što sam bio prije nego što sam morao otići. Vjerojatno iz svoje knjige, da. Mobitel iz razloga da ostanem u kontaktu s ljudima koje ostavljam za sobom. A nakon toga bih ponijela nekoliko omiljenih fotografija. Jer ipak ono najvažnije što ostavljam za sobom, svoju kuću, svoj dom, susjede, svoje okružje i dvorište, to se ne može ponijeti. Vraćaju me na neke sretnije dane u kojima eto, je bilo bezbrižno u odnosu na stanje koje bi me čekalo.